I prije svega moram naglasiti da se ja ispričavam gospodinu novinaru Blažu Duplančiću zbog rječnika koji sam upotrijebio u privatnoj konverzaciji sa prijateljem ili poznanikom, čovjekom koji je potpuno nevezan za nogomet. Meni je žao što sam dozvolio da u nekom emotivnom trenutku gdje su očito emocije prevladale nakon svih događanja kojima sam ja bio izložen, što sam si dozvolio da jednostavno se koristim rječnikom koji nije primjeren i koji nikad nije bio namijenjen uopće da se pojavi u javnom prostoru, niti bi ga ja ikad učinio javno. Igrači Hajduka, da ih nisam uvrijedio, ja primjer s te iste utakmice, jedna mala gesta koja je možda mala, ali meni velika i meni puno značila baš na toj utakmici, jer recimo Marko Livaja, koji je definitivno simbol ovog Hajduka i po mnogima najbolji igrač ovog Hajduka, u trenutku kad izlazi s terena, u ne znam kojoj minuti, pruži mi ruku, nakon utakmice to isto napravi, bez nekih tenzija, iskreno i znate šta, igrač koji misli da ga sudac ne poštuje, definitivno takvu stvar ne radi. Definitivno to najteže razdoblje u životu, jer kad pogriješiš i napadaju te, pa čak i ako nisi pogriješio ili misliš da nisi pogriješio, a napadaju te, to je sve stvar nekakvog profesionalnog života. Ovo je nešto što zadire u sferu pokušaja da se mene prikaže onakvim kakav nisam. Ovo je nešto što kad čitam o sebi, ja se pitam da li sam to ja. I sad mi recite kako da se obranimo teze da je riječ mjaukanje toliko grozna i toliko vulgarna da sam ja uvrijedio, a opet kažem, zaboravljamo činjenicu da ni u jednom trenutku se nisam referirao na posebno službeni Hajduk, navijače i simpatizere, a ako jesam, odnosno referirao sam se na nekoga, ne bježim od odgovornosti, međutim, da li možete shvatiti da sam se u toj priči referirao na nekoga koje je manje od 24 sata prije toga pozivao na moje ubojstvo i vikao ubij Bebeka? Evo, samo to.